Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u TV Panoramu. Zbog novih snježnih padavina u protekla 24 sata sve ekipe zimske službe u Cazinu dodatno su pojačane novom mehanizacijom i ljudstvom. Jutros u 3 sata uključene su i 2 mašine Cazinskog vodovoda koje rade na čišćenju 15 km nerazvrstanih puteva, a pojačane ekipe čistoće rade na uklanjanju snijega sa pješačkih zona. Svi putevi u nadležnosti komunalno-stambenog fonda su prohodni. Nakon što su juče ekipe zimske službe Cazinske čistoće, pojačane sa 20 radnika angažiranih sa biroa rada, uklonile sav snijeg sa pješačkih zona u centru grada, nove snježne padavine u posljednja 24 sata zahtijevale su novi dodatni angažman. Sve ekipe su spremno odgovorile ovom zahtjevu, tako da se konstantno radi na čišćenju puteva i ulica, uklanjanju snijega sa javnih površina, a nova mehanizacija angažirana je i na čišćenju nerazvrstanih puteva. Kad su u pitanju lokalni putev u našoj općini, od sinoć su svi putni pravci očišćeni. Prema informacijama od jutros nemamo zastoja nigdje na jednom lokalnom putu, znači saobraćaj se odvija normalno. Kad je u pitanju čišćenje gradskih ulica, jedno komunalno poduzeće je znači neprekidno 24 sata na terenu. Pored gradskih ulica, znači evo kao što vidite ovdje samo u gradu smo aktivirali dodatne snage od strane čistoće radnike, znači da očiste trotore, sve pješačke komunikacije u našem gradu. Danas, posle 3 sata, kad se smanji frekvencija saobraćaja, planiram ponovo vršiti odvoz nagomilanog snijega na potezu prema Amfori dole do osnovne škole Cazijen. Želim napomenuti da smo sinoć u 3 sata angažirali vanredno i 2 skipa od javnog komunalnog poduzeća Vodovod na čišćenju nerazvrstanih cesta u dužini negdje cirka 15 km i oni su na terenu. Pokušavamo da pomognemo svim građanima tamo gdje je najkritičnije. Građani koji smo danas anketirali uglavnom su zadovoljni trenutnim stanjem i smatraju kako nadležne službe doista daju sve od sebe da ceste budu prohodne, a trotuari i pješačke zone očišćeni. Jesam. Nama za fakat ne ulaze u naš dio ulice, ali ovamo jesam. Evo došla sam pješce. Šturlić. I je li očišćeno od Šturlića do Cazina? Pa nije baš najbolje. Slabo ralica nije prolazila. A ovdje u gradu? Ovdje onako prilično dobro. Bolje je nego u Bihavac i u Krupoj. Bio sam utorak u Krupoj, užas je jedan veliki. Evo, gledam da je ovdje lijepo i dobro i nema šta više da vam kažem. Poprilično. Ne može odmah dok dan, dva, nek malo ispada se pa će očišće. Ne treba zaboraviti ni na obavezu samih građana na čišćenju i uklanjanju snijega ispred stambenih i poslovnih objekata, a svi apeli općinske službe za razvoj i poduzetništvo, komunalno-stambenog fonda i čistoće i dalje su na snazi. Samo vlastitim angažmanom i većom saobraćajnom kulturom možemo doprinijeti nesmetanom odvijanju komunikacija u našoj općini u ovakvim uvjetima. A stanjem na terenu zadovoljan je i prvi čovjek naše općine, načelnik Nermin Ogrešević, koji je i komandant općinskog štaba civilne zaštite. Možemo konstatirati da smo postigli zadane ciljeve, da kad je u pitanju sam centar grada, da saobraćaj uredno funkcionira u shodno naravno elementarnim uvjetima, ali da funkcionira, pješački također komunikacije da budu na raspolaganju našim građanima i parking prostori. To su ciljana, rekao bi, područja našeg djelovanja i u tom pravcu smo se naravno fokusirali. Vodeći računa o geografskoj poziciji, o tome kako sam urbani dio grada i izgleda i kako je raspoređen fizički, kako ulice izgledaju, mi naravno smo u situaciji da moramo odvoziti snijeg i u tom smislu ćemo se preko vikenda poseban fokus staviti jer su najavljene i nove padavine, pa prema tome ne smijemo, znači cilj je da ne dopustimo da se nagomilaju takve količine snijega, jednostavno da ne znam šta ćemo sa novim padavinama. Naravno, to je jedan veliki zahtjevan zadatak. Mi smo angažirali i na postojeće raspoložive resurse i dodatne i ljudske i materijalne kapacitete, jednostavno sa
ciljem da obezbedimo normalno funkcioniranje i svakodnevnog života u našem gradu i da jednostavno nema nepotrebni i neplanirani blokada. Naravno, za ovu godinu mi smo, Komunalno stambeni fond je napravio širi obuhvat čišćenja lokalnih kategorisanih puteva i možemo reći s tog aspekta da taj dio dobro također funkcionira i da su te ceste prohodne. Naravno, imamo konstantan monitoring, formirali smo tim koji prati situaciju, svi su na terenu, u kontaktu smo i sa mjesnim zajednicama, civilna zaštita radi svoj dio monitoringa, praćenja. Jednostavno želimo da na vrijeme imamo sve potrebne informacije da bi mogli reagirati u pravom trenutku. Sinoć u 1 sat i 20 minuta uspješno je okončana evakuacija 4 promrzla planinara koji su zbog snježnih nanosa ostali zarobljeni na Plješevici u rajonu Opaljenog vrha. Nakon što je policijska uprava u Bihaću dobila dojavu jednog od planinara, angažirana je Gorska služba spašavanja Unsko-Sanskog kantona koja je dala planinarima upute da se sklone u obližnju pećinu do dolaska spasilačke ekipe. 8 članova Gorske službe spašavanja predvođenih stigli su do planinara u 21 sat i 50 minuta, nakon čega je uslijedilo spuštanje s planine. Bez povreda i promrzlina planinari su sretno vraćeni kućama. U okviru projekta Šumska i planinska zaštićena područja, Federalno ministarstvo okoliša i turizma provodi kampanju podizanja javne svijesti o lokalnim i regionalnim prirodnim vrijednostima i njihovom značaju za društveni i privredni život. Kampanja nosi naziv Bubo, budi uključen, budi odgovoran. Počela je u aprilu prošle i trajaće do aprila ove godine, a najviše je usmjerena na područje Nacionalnog parka Una i Parka prirode Blidinje. Budi uključen, budi odgovoran. Slogan je kampanje podizanja javne svijesti o lokalnim i regionalnim prirodnim vrijednostima koje od aprila prošle godine provodi Federalno ministarstvo okoliša i turizma. Na ovaj način žele se popularizirati zaštićena područja na lokalnom, nacionalnom i internacionalnom nivou, jačati odgovornost ljudi čija je nadležnost vezana za ovu oblast, ali i pokušati mijenjati svijest, ponašanja i mišljenja svih članova društva. Muris Hadžić, pomoćnik federalne ministrice okoliša i turizma, ističe da je kampanja najvećim dijelom usmjerena na područje Nacionalnog parka Una i Parka prirode Blidinje i da je do sada imala dobre rezultate. Kampanja je dio projekta koji se inače implementira već 4. godinu, a projekat cijeli nosi naziv Šumska i planinska zaštićena područja, provodi se na dvije lokacije, Nacionalni park Una i na Parku prirode Blidinje. Kampanja bi trebala da približi građanima i privrednim subjektima i organima uprave važnost očuvanja zaštićenih područja i naravno pokušati da utiče na one koji odlučuju o tom da se prošire zaštićena područja na području federacije. Za potrebe kampanje osmišljen je vizualni identitet, logo i slogan koje povezuje lik Bube, simpatične sove buljine koje ima sve manje u BiH i koju također treba zaštititi. Bubo je zaštitni lik kampanje koji sloganom Budi uključen, budi odgovoran poziva sve građane da se uključe i aktivno doprinesu zaštiti prirode u svojoj općini, gradu, kantonu, cijeloj planeti. Dosadašnji rezultati su nam pokazali da je kampanja vrlo uspješna, napravljene su TV spotovi, logo kampanje je Bubo, simpatična sova buljina koja je inače ugrožena na našem području. U sklopu kampanje će biti organizovano nekoliko radionica koje će po istom principu, kao što je bila i jučerašnja radionica, a odnosi se na zelenu ekonomiju, govoriti i o problemu zaštićenih područja. U okviru kampanje snimljen je i televizijski spot sa promotivnom pjesmom koju izvodi pjevač Mirza Šoljanin i dječji hor. I na ovaj način promovira se kampanja i pozivaju pojedinci i grupe da se aktivno uključe i daju svoj doprinos u očuvanju zaštićenih područja u BiH. Spot ćete u narednom periodu moći gledati i u našem programu. Medžlis Islamske zajednice Cazin svake godine prigodnim sadržajima obilježava rođenje posljednjeg Božjeg poslanika Muhameda alejhiselama, pa će i u narednih mjesec dana biti upriličeno učenje Kur'ana, održani mevludi i javne tribine.
Značaj i uloga posljednjeg Božjeg poslanika u životima vjernika tema je javne tribine koja će u nedjelju nakon akšam namaza biti održana u medresi Džemaludin Čaušević. U srijedu će biti održane džematske, a centralna svečanost je zakazana za četvrtak u Puškarima. U Rebjul Evelu, trećem mjesecu hidžrske godine, muslimani širom svijeta učenjem Kur'ana, tradicionalnim mevludskim programima te prigodnim javnim tribinama obilježavaju rođenje posljednjeg Božjeg poslanika Muhameda alejhi ve selem. Posljednji Božji poslanik rođen je 12. Rebjul Evela 571. godine u arapskom gradu Meki, kako bi čovječanstvu pokazao pravi put sreće i spasa na oba svijeta, kaže glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Cazin Said Efendija Mujekić, dodajući: Mi znamo, Božji poslanik je preselio na ahiret, ali živi sjećanje na njegovo djelo i sve one pouke koje je nama on prenio, u brojnim hadisima, muslimani nastoje da primijene u svoj svakodnevni život. I to je razlog, da tako kažem, i našeg stalnog sjećanja na Božjeg poslanika, da pokušamo što više onih poruka koje je on prenio u svojim hadisima, savjete, da ih pokušamo primijeniti u svoj život. Značaj i uloga posljednjeg Božjeg poslanika u životima vjernika tema je javne tribine koja će biti održana u nedjelju nakon akšam namaza u Cazinskoj medresi Džemaludin Čaušević. Kada ćemo imati jednu tribinu gdje će gost biti predavač, jedan profesor iz Behranbegove medrese iz Tuzle, Idriz Efendija Memić, koji će održati tribinu na temu naš odnos prema emanetu, misli se na emanet kojeg je prenio na nas naš poslanik Muhammed alejhi selam, a samim tim i naš odnos prema Božjem poslaniku. I ja koristim priliku da pozovem sve muslimane sa područja Medžlisa Cazina i šire da se odazovu u nedjelju, ako Bog da, poslije akšam namaza u amfiteatru medrese Džemaludin Čaušević bit će održana tribina. U srijedu nakon akšam namaza u svim džematima Medžlisa Islamske zajednice Cazin na prigodan način bit će obilježen 12. Rebjul Evela, dok će centralna svečanost biti održana u četvrtak u džematu Puškari. Imamo u džematu Puškari polaznike mekteba, odrasle, polaznike mekteba, i to će biti prilika da im na jedan način krunišu taj svoj rad u mektebu kod Irfana Efendije Bajramovića, a onda poslije toga, ako Bog da, 3 naredne subote će također biti organizovane centralne svečanosti, u sljedeće subote, ako Bog da, u džematu Ostrožac, a onda u džematima Štulićka Platnica i Stijena 9. februara, kada bi u stvari trebale i završiti ove svečanosti po džematima. U okviru manifestacije obilježavanja rođenja posljednjeg Božjeg poslanika Medžlis Islamske zajednice Cazin je predvidio još nekoliko edukativnih skupova, a o datumima i mjestu njihovog održavanja vjernici će na vrijeme biti obavješteni. U nastavku TV Panorame slijed kraći pregled vijesti koje su obilježile dan u našoj zemlji i u svijetu.